Amen. On će vladat nad zemljom svom. Idemo pljeskat svi zajedno, vrlo jednostavno. 1, 2. Za ovo imamo jednu statičku koreografiju, pa nas svi probajte ulovit. Ne morate se micat sa svoga mjesta, samo nas gledajte i probajte nas ulovit. Dobro, nek vas Bog blagoslovi. Proslavite Boga u svome tijelu. On će vladat nad zemljom svom. Idemo pljeskat svi zajedno, vrlo jednostavno. 1, 2. Za ovo imamo jednu statičku koreografiju, pa nas svi probajte ulovit. Ne morate se micat sa svoga mjesta, samo nas gledajte i probajte nas ulovit. Dobro, nek vas Bog blagoslovi. Proslavite Boga u svome tijelu. Sudit ćeš svoj pravi, a silika, a silika.
ispunjaju more. I svi narodi tražit će ga, a on će uzdignut vijorit ko snijeg. A ime mu je Hrvatskom, on će vladat nad Hrvatskom. Idemo još jedan put. On će vladat nad Hrvatskom. On će vladat nad Hrvatskom. Još jednom. On će vladat nad Zemljanskom. I kraj. On će vladat nad Hrvatskom. Amen. A ime mu je Isus.